zadovoljstvo turističkom sezonom, zadovoljstvo prihodima koji se ostvaruju tijekom ljeta. To su dobri temelji za snažan gospodarski oporavak, za gospodarski rast Hrvatske u ovoj 2021. godini. Zadovoljni smo da smo uspjeli kombinacijom mjera odgovornosti naših sugrađana cijepljenjem zadržati brojeve novozaraženih na relativno prihvatljivim iznosima, to jest okvirima. I nadamo se da će i ovih zadnjih nekoliko dana i zadnjih tjedan kolovoza proći u narančastom, što će naravno pridonijeti uspjehu turističke sezone. U posljednjih nekoliko dana vidjeli smo na društvenim mrežama govor mržnje najčešće upućen kolegici Danki Derifaj, pa znate li možda, to jest kada možemo očekivati izmjene zakona o elektroničkim medijima i znate li možda već sada kakve kazne će biti predviđene za takve komentare? Pa ja prije svega osuđujem svaki govor mržnje i govor mržnje koji je upućen prema vašoj kolegici sa RTL-a. Mislim da je to jako loše i neprihvatljivo. Što se tiče zakona, on će ići u drugo čitanje, vrlo skoro, dakle znate da ga je vlada usvojila, čini mi se, na zadnjoj sjednici prije ljetne stanke, no koliko ja shvaćam iz informacija koje su dostupne, nemam nažalost uvid u sve te detalje, tu je manje mržnje na onome što se zbiva na medijskim portalima, a puno više na društvenim mrežama. Društvene mreže, nažalost, Hrvatska sama ne može regulirati, to vam je jasno. Nećemo ugasiti Twitter kao u Afganistanu, prema tome to je nešto sasvim drugo i mi tu s te strane, ako nema nekog globalnog rješenja, malo možemo, nažalost, napraviti, ali da možemo politički reći vrlo jasan stav, kažemo da i mnogi su žrtve govora mržnje. Ja sam za to da to osudimo svaki put jednako snažno, bez obzira o kome riječi. Evo, sve više zemalja Europske unije uvodi COVID potvrde za ulazak i u muzeje i u kina i za ostala mjesta. Hoće li Hrvatska učiniti tako nešto? I ako da, kada bi to mogli očekivati? Ja ću još jednom pozvati sve ljude da se cijepe, oni koji nisu, koji imaju dvojbu, koji imaju možda neke dileme, neke strahove. Neki dan smo vidjeli, dakle, 2,5 milijardi ljudi diljem svijeta se cijepilo. 2,5 milijardi ljudi nije nekakav broj koji je zanemariv, koji uzimate u obzir, pogotovo ako gledate da se velika većina cijepi u najrazvijenijim, najobrazovanijim, najbogatijim, najinformiranijim društvima. I mislim da je to put koji i mi trebamo slijediti. Sad smo prošli 50% odraslog stanovništva, nažalost kasnije nego što smo mi to priželjkivali. Ja vjerujem da će i ova jesen dovesti do toga da će jedan dio ljudi koji iz nekog njima poznatog razloga oklijevao sada napustiti tu politiku i krenuti se cijepiti. Što se tiče COVID potvrda, ja sam za to da ih koristimo u svakom trenutku ako oni mogu olakšavati život, ako mogu život učiniti sigurnijim. Međutim, s aspekta vlade, s aspekta države, s aspekta poreznih obveznika, cijepimo tu. Svako ko se želi zaštititi, to može, možete učiniti odmah, bez ikakvih procedura, bez ikakvih problema, bez ikakvih redova. Ne vidim zašto bi neko tu oklijevao. Dakle, koristi su puno veće.